Margrit Coates posjetila je Zagreb kako bi predstavila svoju knjigu Komuniciranje sa životinjama. Rijetki su imali priliku susresti se s njom. Ali oni koji nemaju prilike, odnosno koji nisu imali prilike to učiniti u Zagrebu, neka se obrate na naš Facebook jer dijelimo jednu knjigu Margrit Coates. A prije toga upoznajemo Margrit. And here we are, yes. These dogs here. So this znači, ovo je Tesa. And this is ovo je Boško. Komunikaciju sa životinjama i iscjeljivanje Margrit Coates prakticira već 16 godina. Najviše radi s konjima, psima i mačkama, iako je radila i s ostalim životinjama. Njezin su posjet Zagrebu imale priliku iskoristiti vlasnice Tese i Boška. Nakon početnog upoznavanja i promatranja odnosa vlasnika i ljubimaca, prvo uspostavlja vezu sa životinjom bez vlasnika. The way I work and communicate with animals is through making... Komuniciram sa životinjama uspostavom iscjeliteljskog kanala. Iz smirenog stanja mislima mogu čuti i priču životinje. I kažem joj, čujem te, što mi želiš reći? Sve su životinje drugčije, ovisi što žele i kako komuniciraju. Često je problem u odnosu vlasnika prema životinjama ili nesporazum vlasnikovo nerazumijevanje životinja. Tesa, 2,5-godišnja kujica, prvo je obitelj izgubila. Ivona ju je prije godinu dana u posljednji trenutak spasila iz crikveničkog azila. Boji se napuštanja i drugih ženskih pasa. Pa dogodilo se da je, znači, u Gorskom kotaru gdje mi imamo zemlju je ugrizla kafkaska ovčarka za vrat. Ja sam ju u zadnji tren zgrabila i zapravo čepala i ja sam se ja povrijedila s njom i od tada se ona zapravo boji ženskih pasa. Čim neka ženka koja je malo zareži na nju, ona vraća i hoće se potući i mislim, u principu imamo problem. Kada vidite ženskog psa, što vam je u mislima? Kako bi riješila sve nesporazume u procesu ozdravljenja, uvijek uključi i vlasnika, te kroz priču životinje objasni njegov uzrok. Moj prijedlog. Ivona bi s Tesom više trebala raditi na mentalnoj komunikaciji. Njih su dvije veoma usko povezane. Tesa joj čita misli. Ivona postane tjeskobna kad vidi drugu ženku. I tako Tesi daje uputu da bude tjeskobna. Kad vidi drugu ženku, do sad je bilo, evo ženke psa, postani tjeskobna. A sada bi trebalo biti, evo ženke psa, svi smo mirni. Mnogo energičniji 2-godišnji Boško na snimanju se zaljubio u Tesu. Pašan je iz Jarka u Zagorju prije 2 godine. I tad kao štenac od samo mjesec dana samo privremeno došao Ivi. Kod nje je naravno i ostao. Rado bi čula savjet kako njemu, a onda sam sebi olakšati odvajanje. Pošto smo jako puno zajedno, on ide i sa mnom na posao i ne odvojili smo. Ali kad se odvajamo, njemu to dosta teško pada. Prijateljica koja ga često čuva mi kaže da zna provesti 5 sati ispred vrata i samo gleda u vrata i ne miče se bez obzira na to koliko ga oni pokušavaju animirati, raspoložiti. Ovdje u parku Bošku mnogo toga odlači pozornost. Njegova prijateljica Tesa je ovdje. Zato ću s njim i Ivom raditi drugdje, u miru i tišini. Boljim razumijevanjem ljubimaca i životinja bolje razumijemo i sebe. Tako iscjeljujući ljubimce, Margrit iscjeljuje i vlasnike. I mali savjet za kraj. Ono što će uvijek pomoći je da iz stanja mira su svaki dan telepatski ili verbalno govorimo, sjeti se da te čujem. Ako mi želiš nešto reći, pošalji mi poruku. Važno je dati poruku da može komunicirati s nama, primiti ih i poslušati. To je najbolji savjet. Piše da ova knjiga koju dijelimo na Facebooku, da u knjizi možete naći ideju kako osloboditi svoj potencijal za istinsko povezivanje sa životinjama.